Moram priznati da je suradnja sa znanjem i evo već druga knjiga koju smo izdali, jedna od stvari na koje sam posebno ponosna u posljednjih 6 godina od kad biro postoji u Hrvatskoj. Velika sam ljubitelj knjiga, htjela bi da ne ostane na ovome. Nadam se da će s ovom knjigom se dogoditi uspjeh koji se dogodio sa prošlom, za one koje ne znaju kako biti Parižanka. Tako da sam izuzetno ponosna što smo večeras ovdje i što slavimo. Za interesantnim naslovima iz područja mode i lifestyle-a, u potrazi za istinskim kulericama i za istinskim umjetnicama modne industrije, u suradnji s birom 24/7 izabrali smo ovaj odličan naslov Love Style Life, ljubav, stil, život. I uvjereni smo kako će, koji će postati istinski megahit, pristupačan svakoj djevojci i svakoj ženi koja je u potrazi za svojim originalnim stilom. Knjiga mi je super, sviđa mi se. Vizualno mi je predivna, a sviđa mi se i to što su njezini blogovi dobili život u stvarnosti, u opipljivoj stvarnosti, jer nekako taj virtualni svijet, digitalizacija ima svoje čari, ali još uvijek je knjiga i držati ju na polici ili na stoliću za kavu je neka druga sfera, tako da sam jako sretna što ju imam.